Bijeli Šavi Ibrahimović. Sad će on njeg suvuku strije. Od Pavkovića, osma. On je senči! Vi su bijeli nazad. Halo. Halo. Reci. Gotovo. Voda će utjeti. Oba dobra. Ne može više ili tako. Gdje je Šabija, ma kakav Šabija, gore nije. Što će Šabija? Pusti ga, pusti ga malo. Da ga hoće se izabiti. Ajde Šabi, kon tu! Tara, idi li borba paša tam? Hore, nema volju za pobog stavlja. Jel da? Reda, kako će? Reda, kako će uvijek? Hvala uvijek. Okay.
Ja, sad.